Poštovane gledateljice i gledatelji, dobar dan, dobrodošli u vijesti. S današnjim danom počeli su radovi na izgradnji nove športske dvorane osnovne škole Miroslava Krleže u Čepinu. Iako je nova dvorana priželjkivana još od 70. godina prošlog stoljeća, za njezinu sugradnju tek zadnjih 10 godina intenziviran napori oko pronalaženja sredstava i osmišljavanja projekta. Upornošću načelnika općine Čepin, Dražena Tonkovca, to je uspjelo, te se nova dvorana vrijedna nešto više od 31 milijun kuna gradi uz ravnomjerno financijsko sudjelovanje Osječko-baranjske županije i općine Čepin. Radi se o najvećoj kapitalnoj investiciji, a za najkasnije 2 godine na prostoru iza škole niknut će moderno projektirani objekt koji će sa svojih 2300 četvornih metara zasjeniti postojeću dvoranu od svega 299 kvadrata. No, stara dvorana poslužit će kasnije za širenje škole, što će omogućiti jednosmjensku nastavu i produženi boravak. Nova dvorana bit će na raspolaganju osim školi i udrugama, sportskim klubovima i raznim društvima. Na kraju radnog dana na glavnoj osječkoj tržnici komunalni djelatnici prikupe nekoliko stotina kilograma bio otpada koji je do sada završavao nerazvrstan u zelenim kantama i u konačnici na odlagalištu Lončarica. Tomu konačno dolazi kraj i to zahvaljujući ugovoru kojeg su ovoga prije podneva potpisali tržnica i Unikom. Naime, Unikom je osigurao 100 posuda za prikupljanje bio otpada koje su podijeljene zakupcima klupica, pa je ovo izdanje Zelenog četvrtka bilo malo drugačije no inače. Uz to bit će osiguran i veliki spremnik za premnine 1100 litara u koji će se prazniti posude s bio otpadom, a taj spremnik će potom završavati na Unikomovoj kompostani te osigurati sirovinu za proizvodnju komposta koji je već nekoliko godina dostupan građanima. Ovom prilikom direktor Unikoma Mario Turalija otkrio je kako do kraja godine stiže i novi kontingent posuda za odvojeno prikupljanje otpada koje će biti podijeljene osječkim kućanstvima. U Osječko-baranjskoj županijskoj upravi potpisani su ugovori o sponzorstvu novog ciklusa projekta Najbolja poduzetnička ideja, kojim se još od 2006. nastoji potporama potaknuti pojedinca da se odvaže i krenu u svijet poduzetništva. Uz županiju još se 9 tvrtki ove godine priključilo i svojim sponzorstvima doprinijelo ukupnom novčanom fondu. Na raspolaganju je 75.000 kuna, što je 25.000 više nego prošle godine. U srijedu 13. listopada bit će otvoren natječaj i trajat će 45 dana, pa su pozvani svi s poduzetničkom idejom, ali bez potrebnog kapitala da se prijave. Te i druge gospodarske mjere doprinose jačanju poduzetništva na našem području, pa je u odnosu na lanjsku u ovoj godini zabilježen rast broja prijavljenih obrta za 10%, što je župan Ivan Anušić ocijenio ozbiljnim rastom. U prostorima Akademije za umjetnost i kulturu u Osijeku započelo je premijerno izdanje Punkta Međunarodnog intermedijalnog festivala književnosti koji će u 8 dana ponuditi više od 30 raznolikih događaja i to na 6 lokacija. Riječ je o festivalu prvom takve vrste na ovom području koji objedinjuje nekoliko vrsta umjetnosti, ali s naglaskom na književnost. U cjelokupnu organizaciju uključeni su studenti, čija je uloga iznimno važna, ističe se, a koji su pod vodstvom mentora i profesora obrađivali književne predloške i autore u okviru studijskog usavršavanja. Danas je festival započeo predstavljanjem knjige akademika Krešimira Nemeca pod naslovom Leksikon likova iz hrvatske književnosti, a nakon toga je održan i okrugli stol pod nazivom Između slike i teksta. Vrijeme sutra umjereno i pretežno oblačno uz povremenu kišu, češću u kontinentalnim dijelovima zemlje. U unutrašnjosti zemlje puhaće umjeren u gorju jak sjeveroistočni i istočni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu kretat će se od 6 do 12 stupnjeva, a najviše dnevne između 9 i 15 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve od vijesti i naravno vidimo se u Dnevniku od 18 sati. Doviđenja.